A sada je vrijeme za jednog salezijanca, don Danijela Vidovića, koji je župnik Župe Duha Svetoga na Zagrebačkom Jarunu. Salezijanci su se i također stavili na raspolaganje svima onima koji su u potrebi. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Hvaljen Isus i Marija, srdačno pozdravljam sve oni koji me slušaju, ne mogu me vidjeti, ali evo ja vas pozdravljam i zahvaljujem vama na pozivu. Vide vas, don Danijela, na jednoj sličici. Ajmo mi najprije evo, sa svima onima kojima je možda Dubrava na drugom kraju grada, istoku, u zapadni dio glavnog zagrebačkog grada. Najprije na raspored sakramenta ispovjedi. Kako ste se organizirali i kada vjernici imaju priliku doći i pristupiti sakramentu pomirenja? Ja prije svega želim zahvaliti svojoj braći salezijancima koji ispovjedaju do iznemoglosti. Ja sam to neki dan i rekao u jednom vašem novinaru, pa prije svega zahvaljujem se njima. Mi smo se organizirali tako da imamo svaki dan svetu ispovjed u 18.30 prije svete mise, pa sve dok ima vjernika koji se trebaju ispovjediti. A posebno prije 2. svibnja, kada je trebao biti prvi dan svete mise s narodom, mi smo se stavili čitav dan na raspolaganje i pozvali naše vjernike i svi oni koji doista žele pomiriti se s Gospodinom. Evo, stavili smo se čitav dan na raspolaganje i ispovjedali. Tako da evo poštivamo sve i odredbe, ali na poseban način evo želimo biti s onima koji su potrebni Božijeg milosrđa kao svi mi. Kad ste spomenuli da su se salezijanci stavili na raspolaganje, znamo da je kod vjernika postojala ta silna čežnja za sakramentima, između ostalog i za sakramentom pomirenja. A što je sa svećenicima? Je li njima nedostaje ovaj sakrament? Pa mi smo se uvijek malo i našalili ovako kad bi zajedno komentirali i pričali kao braća. Sigurno da je falio i nama taj kontakt i susret s našim mladima, s vjernicima koji dolaze ovdje redovito na svetu ispovjed. Osjetila se ta tišina koja je u nama progovarala, da toliko susreta s mladima, s vjernicima u svetoj ispovjedi, a u jednom trenutku sve je stalo. I sigurno da nama kao svećenicima je gorjelo u srcu ta čežnja da se opet ponovno susretnemo i stavimo na raspolaganje onima koji su to potrebni i oni koji to traže. Bila sam pitala Frantu, pitam i vas. Vaša su, posebno su vam povjereni djeca i mladi, puno radite s mladima. Jeste li primijetili da su možda mladi na drugačiji način pristupali sakramentu ispovjedi? Spomenuli ste ovu tišinu koja je sasvim sigurno u nama rađa nekim plodovima. Čovjek možda neke stvari na drugačiji način sada doživljava kada je iskusio razdoblje kada mu nisu bile svakodnevno dostupne. Pa sigurno da se to osjeti da negdje svi smo mi doživjeli jedan preokret i ušli u dubinu svoje duše i proispitali se zašto tolika brzina, zašto ne dublje ući u onu intimu sa Kristom, posebno u svetoj ispovjedi. I to se doista osjeti. Ja ću to reći, evo, ovdje dok sam tu sam 2 godine, evo, tako sam lijepe ispovjedi, osobito s mladima, doživio, gdje su uvijek bili iskreni, gdje su uvijek bili oni koji potpuno u slobodi predaju Gospodinu. I to negdje evo, želim svima reći i nama starijima, evo, da doista naše mlade trebamo gledati kao primjer kako oni doista lijepo naprave ispit savjesti i Gospodinu su slobodni reći sve. Sad kad ste spomenuli tu iskrenost, onda ste me sjetili na jedan duhovni san Don Boska, gdje je govorio o dječaku koji je došao sa čvorovima koje mu je neprijatelj čovjeka stavio, upravo u toj želji da ga spriječi u iskrenosti, da ga zapravo na neki način navede da neke stvari prešuti i zataji. Teško je reći sve ono što smo učinili. Teško je najprije sam se sa sobom suočiti s svojim grijesima, a posebno još onda ih podijeliti sa svećenikom, s nekim nepoznatim ili poznatim. Ali zašto je to potrebno uistinu tako iskreno učiniti? Evo jednom, svakako jedan savjet koji bi toplo preporučio svima nama, koliko je potrebno naći sebi ispovjednika
I Don Bosko je to uvijek svojim mladima savjetao, bitnost jednog ispovjednika kome ću povjeriti svoju dušu. Evo, toplo preporučam svima koji slušaju, a i oni koji će ovo vidjeti i poslije pročitati. Evo, bitnost jednog ispovjednika gdje mogu otvoriti u potpunosti i slobodno svoju dušu u iskrenosti i predanosti. Evo, to su bila tri čvora koje je Don Bosko susreo evo, u tom mladiću, jer to zlo je ga vezalo, sam đavao. Prvi čvor je bio zatajiti grijehe, ne reći sve u potpunosti iskreno. Drugi čvor je bio ispovjed bez kajanja. Mi često puta dođemo na ispovjed da bi se oslobodili, a mi trebamo u svetoj ispovjedi kajati se i žaliti za ono što smo učinili. I treći čvor je onaj koji mu je priječio, a to je da ne donosi čvrste odluke i ne izvršava savjete svoga ispovjednika. Evo, koliko je bitno donijeti čvrstu odluku nakon svete ispovjedi, razmisliti onome i da u toj milosti doista živim. Jako smo puno slušali i stalno zapravo slušamo i vjerujemo silno u Božje beskrajno milosrđe i da ne postoji grijeh zbog kojeg bi nas odbacio ako se za njega kajemo i ako odlučujemo promijeniti svoj život. A što je sa svećenicima? Trebamo li imati taj strah da će nas svećenik osuditi, da će se možda na nas izvikati ili možda neko tako negativno iskustvo ako smo imali koje nas priječi pri otvaranju sakramentu pomirenja? Evo, svećenik je uvijek onaj koji predstavlja, koji je drugi Isus. I u svakom svećeniku trebamo to naći milosrdno srce Isusa Krista. I toplo preporučam svima onima koji se boje da taj strah pobjede doista. Prije svega molitvom. Jer samo u svetoj ispovjedi možemo evo, susresti taj glas živoga Boga. I te savjete živjeti, evo bitno je te savjete koje mi svećenik kaže. I nije bitan izgled, i nije bitno ime svećenika. Koliko je bitno to tajstvo, taj dar koji svećenik taj ima da mi, evo, da me pomiri s Bogom, da mi da odrješenje. Vi ste spomenuli da bi bilo dobro i korisno imati stalnog ispovjednika koji bi nas zapravo pratio na našem duhovnom putu, koji bi već vidio gdje smo nekako slabi, gdje smo tanki, gdje padamo, koji bi nas onda na tome putu ohrabrio, premda ispovjed nije duhovni razgovor. A zašto je važna redovita ispovjed? Zašto je važno, evo, ne samo držati se ovog propisa jedanput godišnje, već uistinu što je češće moguće, pa evo i sam Papa Franjo je rekao, čini mi se da se tjedno ispovjeda, a ako se jedan papa ispovjeda, onda sasvim sigurno i mi obični vjernici imamo što god za ispovjediti, malo češće nego što smo možda navikli. Evo, Bogu hvala za onaj dar savjesti koji je svima nama Bog darovao i kojega trebamo doista prepoznati i živjeti u toj Božoj prisutnosti. Doista je potrebna česta sveta ispovjed i česta sveta pričest da bi mi mogli naše poteškoće i onaj križ koji mi je darovan nositi s ljubavlju, nositi stvarno u miru. I preporučam, evo, toplo preporučam često svetu ispovjed. Osobito negdje evo naći sebi pobožnost možda prvoga petka, ako nisam to negdje zaživio u svome srcu. Evo, bitna je ta pobožnost prvog petka, evo negdje i povezanost sa srcem Isusovim, koje je tako negdje bitno i važno i koje mi trebamo zadobiti da budemo poput njegova srca. Evo. Evo i samo za kraj, ako se ne varam, sutra je dan Dominika Savija i još jedne važne figure u salezijanskoj duhovnosti. Što bi nam Dominik Savio preporučio vezano za sakramenat ispovjedi? Evo, Dominik Savio, maleni svetac, ali velika srca. Evo, tako lijepa njegova misa, ono, radije umrijeti nego sagriješiti. Evo, dječak koji je puno pokore činio i Don Bosko mu je znao često reći, evo, nije bitna pokora ili veličina moje pokore, koliko je bitno evo, biti sjedinjen i ujedinjen s onim mirom koji može samo dati Bog. Pa evo, svima nama toplo preporučam da i mi to zaživimo u sebi, radije umrijeti nego sagriješiti.
Evo, tako neka bude. Don Daniele, hvala vam lijepa, hvala vama, hvala vašoj braćoj Salezijancima koji se stavljate vjernicima, a posebno mladima na raspolaganje. I evo, lijepo vas pozdravljam do nekog idućeg susreta. Hvala vama na pozivu. Evo, pozdravljam sve i Bog vas blagoslovio.